A nama je stigao i sljedeći gost u studio, Miloš Kovačević, Centar za djecu, mlade i porodicu Laktaši, odnosno Fond omladinske mobilnosti. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro vama i gledalci. Evo da kažemo odmah šta je naša tema. Naime, Udruženje građana Centar za djecu, mlade i porodicu Laktaši započelo je sa realizacijom projekta Fond omladinske mobilnosti, FOM, koji je podržan od strane opštine Laktaši, je li tako? E sad, šta to sad... Šta je uopšte program? Ovo znači, da. Da, pa prije svega dobro jutro vama, pozdrav svim gledalcima Rade Televizije Republike Srpske. Evo, sjajna je prilika da predstavimo ovako javnosti šta je to u suštini Fond omladinske mobilnosti, a svakako prilika da pozovemo sve one mlade ljude, ali i one malo stariji ili koji se osjećaju mladima, da dođu večeras u Laktaše, u naš omladinski centar, Centar za djecu, mlade i porodicu, u 18 časova, kada će biti prva javna prezentacija ovoga programa. Šta to u suštini podrazumijeva FOM, odnosno šta je to Fond omladinske mobilnosti? To je jedna ideja koja traje i koja postoji u našem centru već zaista dugi niz godina, koju nismo imali do sada priliku da realizujemo. O čemu se zapravo radi? Kao udruženje građana koje vodi računa o omladini na teritoriji opštine Laktaši i koje mora da ima usklađene aktivnosti sa omladinskom politikom, koju također u koordinaciji sa drugim organizacijama i sa opštinom mi donosimo, dakle, odnosno opština usvajana za područje opštine Laktaši, na neki način radimo na mnogo aktivnosti koje su vezane za mobilnost. Naši članovi, naši aktivisti, volonteri imaju priliku u suštini da mnogo putuju, da se upoznaju sa novim ljudima, da idu na različite seminare, treninge, radionice, da predstavljaju naše udruženje na određenim skupštinama nekih asocijacija u Bosni i Hercegovini, što iziskuje na neki način troškove, ali odlaska i putovanja na sve te događaje. Nama je često bio problem, dakle, danas smo svjesni toga da mnogo organizacija ima problem sa budžetima, odnosno sa načinom da finansira sve svoje aktivnosti, tako da su i naši članovi nisu ostali uskraćeni za to. Imali smo problem, da kažem, sa odlascima. Najveći je problem možda kada imamo neki međunarodni seminar, kada moramo otići negdje u inostranstvo da kupimo avionsku kartu koja često košta pa po 300, 400, čak i više konvertibilnih maraka. I to je veliki trošak za roditelje. Iako je super prilika za mlade da otputuju, da vide i neku drugu zemlju za zaista minimalan iznos koji je potrebno da ponesu sa sobom, džeparac što bi se reklo, često je zaista taj trošak putovanja veliko opterećenje za budžet i osobe koja putuje i roditelja, dakle kompletne jedne porodice. E sad, došli smo u suštini do toga da smislimo neki novi način kako da taj fond bude održiv. O čemu se zapravo radi? Kada neko odlazi, odnosno putuje na neki seminar, najčešće se dešava da organizatori tog seminara refundiraju troškove putovanja, ali po povratku sa tog događaja, odnosno po prikazivanju karata koje su se koristile tokom putovanja. Mi smo odlučili da napišemo jedan projekat. Opština Laktaši je raspisala poziv za grantove za udruženja sa teritorije opštine Laktaši i odlučili smo da to bude FOM, ta skraćenica Fond omladinske mobilnosti, da se dobiju određena sredstva koja će dalje biti korištena, dakle, upravo za tu svrhu, odnosno da mladi koji pronađu neki program ili koji žele da idu negdje, obrate se nama u centru, pa i mi kažemo, evo, možete tu ili tu, imate seminar, ne znam, ja sam samo bio u Njemačkoj, na Siciliji, Makedoniji, različite zaista države, možete da idete, da kažu, ok, ja bih da idem tu, mi pošaljemo tu mladu osobu kao našeg delegata, predstavnika na taj seminar, gdje bismo mi imali sredstva koja bismo utrošili na kupovinu karata, odnosno na putovanje, i naravno kada se ta osoba vrati, prikaže sve karte i taj se novac vraća. Što znači da se novac u fondu u suštini stalno zadržava. Jedna suma kada se unese u fond, ona se u suštini stalno vrti. Jer vi taj novac praktično posuđujete tim korisnicima. Je li vam to osnovna vrsta djelatnosti, edukacija mladih kroz seminare, kroz putovanja, ili imate nešto na lokalnom nivou organizovano, a sve u cilju kvalitetnije, kako vi kažete, provođenja vremena mladih ljudi u vašoj opštini, naravno? Da, situacija jeste možda malo teža, svjesni smo danas svaki dan, pa evo i brojni predstavnici omladinskog sektora kada gostuju u različitim emisijama i na RTRS-u govore o tom problemu pasivnosti, neaktivnosti mladih, nezainteresovanosti mladih. Negdje tu dovodimo u vezu čak i nedovoljnu informisanost mladih, da nemaju pravu informaciju gdje i na koji način da kanališu sve te svoje misli i aktivnosti. To je ono što je zaista šteta što danas, evo, ja sam svjedok toga, već sam nekih 7 godina otprilike u omladinskom sektoru, omladinskom organizovanju i aktivizmu. Zaista sam svjestan toga da je svaki dan mnogo prilika, ali samo ukoliko je mlada osoba zainteresovana, ukoliko mlada osoba pronađe pravo mjesto sa pravim informacijama. To su svakako centri, omladinski centri. Često su pitanja mladih ljudi kako se odlazi na određene seminare, određene edukacije, kako neki stalno putuju, mogu li ja i tako dalje. Dugo godina sam također bio aktivista u omladinskoj organizaciji i znam da su to bila stalna pitanja. Evo sada jednog mjesta gdje mladi mogu da se prijave, dakle bez da imate ikakvo predznanje ili nekakve pred, da tako kažem, obaveze koje ste obavili, da dođu kod vas i da se počnu baviti nečim, a onda će doći i putovanja i edukacije i mi ono što stalno napominjemo i što je jako bitno je da je jako dobro za mlade ljude da odu tamo negdje, da vide, da ne posmatraju taj život kroz ružičaste naočale ili putem filmova, da vide kako se tamo živi i da nešto od toga primjene u svojoj sredini. I danas u 18 časova prva prezentacija, odnosno predstavljanje vašeg projekta. Evo kratko još. Danas u 18 časova, dakle, svi mladi, oni koji se osjećaju mladima sa područja opštine Laktaši, dakle kompletne opštine, ne govorimo samo o Laktašima kao Laktašima, slobodno neka nam se pridruže, neka pozovu sve svoje kolege, drugare za koje smatraju da bi im bilo od koriste da čuju detaljnije šta je to FOM, sa kojim sredstvima raspolažemo, na koji način ćemo i dalje, imamo tu dodatne aktivnosti uz FOM, tu je besplatan konverzacijski kurs engleskog jezika za sve one koji žele da nam se pridruže. Kurs engleskog jezika nije ograničen samo za osobe koje su sa područja opštine Laktaši, dakle svi koji žele da neki način da usavrše malo jezik su dobrodošli da nam se pridruže u našim kursima koji će se u buduće održavati narednih 5 mjeseci i naravno, evo, još jednom pozivamo sve, svi su dobrodošli da vide o čemu se to tačno radi i da na najbolji mogući način zakorače u neki novi svijet, svijet omladinskog organizovanja i aktivizma. I bit će im sigurno lijepo. Hvala, Miloše.